Žrtva u polju otrova je povijesni roman, to je priča o tri generacije jedne obitelji. Ona obuhvaća vremensko razdoblje od nekakvih 70-ak godina. Kroz roman pratimo dvije paralelne priče. Jedna priča počinje u ranu jesen 1991. godine, ona je vezana uz domovinski rat. Narator te priče je ratni reporter Ivan Šimić i on nas pri kraju prvog poglavlja uvodi u onu drugu priču koju paralelno pratimo, koja počinje dva tjedna prije atentata na Stjepana Radića u Beogradskoj skupštini, dakle 1928. godine, u mjesecu lipnju. Ja sam tu priču mogao ispričati i kronološki, međutim odlučio sam da paralelno na izmjenice 22 poglavlja se izmjenjuju, dakle da u jednom poglavlju i pratimo priču vezanu uz domovinski rat, u drugom poglavlju priču, tu povijesnu priču, zato da bih pokazao kako se neke stvari u velikosrpskoj imperialističkoj politici u odnosu na Hrvatsku i Hrvate nikad nisu promijenili. Kako su neki obrasci bili isti 20. godina prošlog stoljeća kao i 90. godina prošlog stoljeća. Jer kad priču pričate kronološki, onda kad s početka romana dođete na kraj, neke stvari možda i zaboravite. Ali kad u kraćim poglavljima koja se izmjenjuju opisujete neke obrasce, onda je njih lako uspoređivati. Ja sam upravo htio naglašavati te kontraste kako se kroz stotine godina u srpskoj politici prema Hrvatskoj i Hrvatima malo toga promijenilo. Dakle, zaplet mog romana je jedna klasična ljubavna priča između dvoje mladih ljudi, između Hrvata Jure i pravoslavke Mare. Njihova ljubav nije po volji njezinim roditeljima, njezinoj rodbini i ta zabrana te ljubavi dovodi do niza tragičnih zapleta koji su često i krvavi i sa smrtnim posljedicama, koji nažalost imaju i svoje političke posljedice i koji će kroz tri generacije te obitelji na kraju dovesti do onoga što pamtimo u našoj novijoj povijesti kao domovinski rat, gdje se i dogodio taj raspad tih zamršenih hrvatsko-srpskih odnosa. Motivirala me je naša svakodnevnica. Ne možete živjeti u Hrvatskoj, a da ne osjećate posljedicu tih zamršenih hrvatsko-srpskih odnosa koji praktično ne postoje nigdje u svijetu. Vi svuda u svijetu imate situaciju da nakon druge ili treće generacije kad se netko rodi, on je bespogovorno građanin te države gdje se rodio. Samo u Hrvatskoj imamo situaciju da Srbi koji su prije 500 godina doselili na taj prostor, oni su još uvijek Srbi i nikad nisu postali politički Hrvati. Ja sam se počeo pitati zašto. I onda sam počeo istraživati. Ja već godinama istražujem taj problem hrvatsko-srpskih odnosa, istražujem genezu, kako je uopće došlo i zašto je došlo do toga. I kad sam prije 3 godine po narudžbi Ministarstva obrane pisao knjigu Oluja koju nismo mogli izbjeći, tad sam opisivao uzroke raspada Jugoslavije. Došao sam do brojnih saznanja, jer sam jako puno vremena proveo u arhivima i bibliotekama i čitajući razne memoarske zapise, radeći intervju s akterima događaja koji su još živi. Došao sam do tako puno informacija, do tako puno saznanja koje, nažalost, nisam mogao upotrijebiti u toj knjizi Oluja koju nismo mogli izbjeći. I onda mi je bilo žao da ta priča ostane neispričana. I odlučio sam se napisati roman, dakle fikciju koja je inspirirana stvarnim događajima. I tako je nastao roman Žetva u polju otrova. Dakle, to je priča o tom zašto Jugoslavija u stvari kao država nikad nije mogla opstati. Ljudski um je kao polje. Što u njega posiješ, to ćeš i požeti. Oni su, misleći dakle na komuniste, na Srbe prije svega, oni su desetljećima u svoja polja sijali otrov, sijali su mržnju. Sad su to poželi, skuhali su od toga jelo i spremaju se to slasno pojesti. Upravo se to i dogodilo na početku domovinskog rata, kojeg su oni isprovocirali. Nažalost, mladi nisu dovoljno zainteresirani za povijesne teme. Dva su razloga tome. Prvo je obrazovni sustav u Hrvatskoj koji uopće u nastavi iz povijesti, ali i u drugim predmetima, naša bliža prošlost uopće nije dovoljno zastupljena.
Riječ je o nekakvoj lažnoj političkoj korektnosti prema srpskoj nacionalnoj manjini. Ja zaista ne vidim razlog zbog kojega se ne bi učilo istina. Zašto se ne bi djeci otvoreno govorilo tko je izazvao pobunu, tko je izazvao rat, što se u tom ratu događalo? To ne treba skrivati. Drugi razlog je prevelika ispolitiziranost povijesti. Mladi, kad im počnete govoriti o našoj prošlosti, o povijesti, oni to nekako doživljavaju otprilike, ma šta je mene briga tko je bio ustaša, tko je partizan. Dijelom su u pravu. Mi o povijesti premalo raspravljamo načelno, premalo raspravljamo o činjenicama. Mi povijest doslovno svodimo na osobne sukobe, tko je u čijoj obitelji bio pripadnik koje sukobljene strane još u Drugom svjetskom ratu. Mi bi se jednostavno toga morali osloboditi. Mi bi morali shvatiti da je Drugi svjetski rat razdoblje u kojem za Hrvatsku nitko nije bio dobar, niti jedna strana nije bila dobra, i početi nepristrano izučavati činjenice. Ja vjerujem da bi onda i mladi postali puno, puno zainteresirani. Međutim, glavni razlog je mlade početi učiti o našoj povijesti. Početi im objašnjavati kako je nastala Jugoslavija, zašto se morala raspasti, kako je nastala Hrvatska država, tko je izazvao rat, kako se Hrvatska država obranila. Naša djeca o tome ne znaju ništa. Prvi put se Domovinski rat u udžbenicima za osnovnu školu spominje tek pod kraj osmog razreda. U osmom razredu više nitko ne misli o učenju povijesti. Svi su uglavnom već u srednjoj školi, koju srednju školu će izabrati, što će dalje u životu, kako će popravljati ocjene, nauči bolji prosjek. U srednjoj školi se Domovinski rat uči manje nego postojanje komunističke Jugoslavije. Ja mislim da to dovoljno govori sve. Budućnost hrvatsko-srpskih odnosa je najbliže rečeno zabrinjavajuća. Opet je riječ o nekakvoj lažnoj političkoj korektnosti. Mi nismo prema Srbima postavili stvari potpuno jasno, da oni moraju odlučiti jesu li oni politički građani Republike Hrvatske ili ne žele Hrvatsku prihvatiti kao svoju državu. Ako ne žele Hrvatsku prihvatiti kao svoju državu, onda bi i Hrvatska trebala prema njima prestati ispunjavati neke njihove zahtjeve. Mi imamo jednu čudnu situaciju, da zbog sporazuma o mirnoj reintegraciji Istočne Slavonije su Srbi dobili određena prava. To su prava koje niti jedna nacionalna manjina u Europi nigdje nema. Međutim, oni nisu jednakom mjerom uzvratili. Oni ni danas ne poštuju Hrvatsku državu. Oni nju ne poštuju kao svoju državu. Vi iz svakog njihovog koraka i poteza, pogotovo iz onoga što rade njihovi politički predstavnici, poput Milorada Pupovca, ali još nekih, vidite da oni samo čekaju vrijeme kad će Hrvatska država propasti, kad će se opet obnoviti neka vrsta Jugoslavije. Pa smo tako imali pokušaj formiranja Zapadnog Balkana sa velikim Z. Danas imamo priču o nekakvom regionu sa velikim R. Uporno se nas gura na jugoistok Europe, iako smo već i formalno članice Europske unije, pa nas se pokušava kao proglasiti nekom lokomotivom Europske unije, koja bi onda, ne znam, nekakvim gospodarskim, kulturnim i ostalim vezama bila vezana na jugoistok Europe, pa nas se onda ucjenjuje da ćemo dobivati novce za našu filmsku proizvodnju ako radimo koprodukcije opet sa onima na istoku izvan Europske unije i slično. Dakle, postoji i u Europi, ali i u Hrvatskoj, jedan jak lobi koji nikako ne dopušta Hrvatskoj da se gospodarski, kulturno i socijalno otrgne iz okrilja Jugoslavije. Nažalost, to sve utiče na hrvatsko-srpske odnose jer nas još uvijek veže za Srbiju kao maticu tih Srba koji Hrvatsku ne prihvaćaju kao svoju državu. Nedopustivo je da srpski ministar obrane Vulin dolazi u Hrvatsku, vrijeđa Hrvatsku kao državu, da se predstavnici srpske nacionalne zajednice, srpske nacionalne manjine ne ograde od njega, da mu ne kažu: gospodine, mi živimo u ovoj državi, vi svojim riječima nama otežavate život. Ne, oni se ne ograde od njega. To znači da ga podržavaju. Ja mislim da će budućnost hrvatsko-srpskih odnosa imati nekakvu svjetliju perspektivu tek kad mi Hrvati prestanemo biti lažno politički korektni, kad stvari postavimo jasno na stol i kažemo: gospodo, Republika Hrvatska je vaša država, izvolite ju poštovati ili izvolite otići van, ako ne uvažate državu, druge nema.